Pozdrav svima, moj ime je Marino Bašić i preko 20 godina sam fitness trener, kondicijski trener, fitness edukator. Kroz moju edukaciju je prošlo nekoliko tisuća trenera, također je prošlo nekoliko tisuća klijenata, rekreativaca, sportaša kojima sam pomogao da podignu svoje sposobnosti, ako riječ o sportašima, a rekreacija da napravi neku svoju transformaciju, znači neku promjenu životnog stila. Također sam dugi niz godina i predavao po različitim učilištima, fakultetima kao neki pozvani predavač. Tako da bit će mi drago da i vama pomognem sa nekim savjetima i da odgovorim na ova pitanja.